Dragi slušatelji, srdačan vam pozdrav na početku još jedne emisije iz Evanđelja u život. Časoslov je molitvena rutina koja nije rezervirana samo za Bogu posvećene osobe, nego se preporučuje i laicima u crkvi. Sastoji se od skupine molitava za svaki dan, u različitim trenucima od jutra do noći. I svjetovni Franjevci, trećari, su pozvani pridružiti se molitvi časova. A više o tome u današnjoj emisiji govorit će nam nacionalna povjerenica za formaciju u Franjevačkom svjetovnom redu Mirela Barbarić. Božanski časoslov ili brevijar je zapravo službeno pojedinačno ili zajedničko moljenje određenih molitava crkve, a sadrži biblijsku knjigu Starog zavjeta, razne molitve i himne. Sama riječ časoslov kaže da je to molitva pojedinog časa, odnosno liturgija časa. Riječ liturgija je službeni naziv za službeno i javno bogoslužje neke vjerske zajednice, a riječ brevijar dolazi od latinske riječi brevis, što znači kratak. To je naziv za crkvene knjige s tekstovima poput odlomaka Starog i Novog zavjeta, legende, molitve, pjesme koje se svakoga dana u godini čitaju u crkvama i kapelama, privatno ili u različitim crkvenim zajednicama, osobito redovničkim. Znači da možemo reći da je časoslov i brevijar onaj poseban oblik molitve što ga je stvorila i ozakonila crkva, da njime zajednica Bogu iskazuje dužno štovanje, posvećujući pojedine sate dana na korist svih ljudi. Riječ je dakle o liturgijskoj molitvi koja je razdijeljena na pojedine časove dana da bi se tako nastavila Kristova molitva i ostvarila njegova zapovjed u neprestanoj molitvi. Molite da ne padnete u napast, kako reče Gospodin svojim učenicima. Časoslov se uistinu nastavlja od samih početaka crkve sve do naših dana. Pri tome se naravno više ili manje mijenjao njegov oblik i sadržaj kao i sam naziv, no u njemu su uvijek bile prisutne trojstvena, eklezijalna i spasenjska dimenzija kao i povezano s Euharistijom, vrhovnom hvalom. Stoga su svi vjernici kao udovi Kristovog mističnog tijela crkve pozvani da se uključe u slavljenje, odnosno moljenje časoslova. Svatko naravno prema svom mjestu i položaju. Onima pak koji su na poseban način obvezni na njegovo slavljenje, to bi trebala biti posebna čast i draga dužnost, a nikako teret koji se može zanemariti, preskočiti ili odbaciti. Najvažnija oznaka časoslova je njegova podjela na sate dana. Tu je podjelu kršćanstvo naslijedilo od židovstva. I sam je Isus, kao pripadnik židovskog naroda, prihvatio njihov sustav dnevne molitve. Iz Evanđelja saznajemo da je molio rano ujutru i uvečer, a u prispodobi o farizeju i cariniku govorio je o popodnevnoj molitvi. No Isus je znao moliti i cijele noći i usred dnevnog posla. Tako je njegova molitva prelazila okvire židovske molitve, no ona je prelazila te okvire i sadržajno. Isus je Boga nazivao Ocem, te je i svoje učenike na njihov zahtjev naučio moliti najljepšu molitvu Oče naš. Prva je crkva u molitvi slijedila Krista, te je obdržavala molitvene sate kao i on. I crkva je slijedeći Krista prelazila okvire židovske molitve kako vremenski, tako i sadržajno. O tome nam svjedoče djela apostolska. Crkva u 3. i 4. stoljeću poznaje 7 časova privatne molitve, ujutru i uvečer, o 3. i 6. i 9. juri, o ponoć i prije pjeva pjetlova. O tome govori Hipolit u svojoj apostolskoj predaji. U vrijeme svetog Jeronima u rimskim su crkvama bile dvije redovite molitve, jutarnja i večernja. No postojale su također i molitve u 3., 6. i 9. času, te noćna molitva. To doba karakteriziraju i vigilije,
molitve bdijenja, uoči godišnjice smrti nekog mučenika, ali nedjeljnje i svagdanje vigilije. Sveti Benedikt je rimskom časoslovu koji je zatekao dao konačan oblik. Učinio je to u svojem samostamskom pravilu oko 530. godine. Taj je časoslov obuhvaćao noćno bdijenje, jutarnju, tri dnevna časa, večernju i povečerje. Psaltir se protezao na cijelu sedmicu. U tom su časoslovi bili ujedinjeni elementi crkvenog i monaškog časoslova. Posebno lijepim činilo ga je pjevanje. Glasovita je uzrečica, tko pjeva, dva put moli. U 11. stoljeću, u vrijeme Grgora VII, rimski je časoslov postao jedinstven za cijeli zapad. No pod utjecajem crkvene reforme u 11. i 12. stoljeću, koja je naglasila primat pape, zanimanje je pobudio i časoslov rimske kurije. Novonastali franjevački red prilagodio ga je svojim potrebama, saževši sve u jednu knjižicu koja je dobila naziv Breviarum. Bio je pogodan za zasebno recitiranje te se brzo proširio Europom. Treba govoriti o časoslovu u sklopu naše svagdanje potrebne molitve. Kao kršćani vršimo Isusovu zapovijed. Treba svagda moliti i nikad ne sustati. Luka 18.1. Tako nam molitva časoslova može pomoći u revnosti naše svagdanje molitve. Ne treba odmah u samom početku gledati na nju kao obvezu ili nešto što bi trebali vršiti ili će nas na neki način obvezivati, već nešto što nam može pomoći u rastu i iskustvu ustrajne molitve. Božanski časoslov crkva moli bez prestanka, pa je časoslov tako uređen da se slavljenjem Boga posveti čitav tok dana i noći, te sam časoslov čini javnu molitvu crkve, u kojoj vjernici, klerici, redovnici i laici vrše kraljevsko svećeništvo krštenih. Kad se slavi u obliku odobrenom od crkve, liturgija časova biva uistinu glas same zaručnice koja razgovara sa zaručnikom. Štoviše, molitva koju Krist sa svojim tijelom upravlja Ocu. Sama liturgija časova određena je da postane molitva svega Božjeg naroda. To znači i svih vjernika zajedno i svakog vjernika osobno. U njoj sam Krist nastavlja vršiti svoju svećeničku službu po crkvi, a svatko uzima udjela prema ulozi koju obnaša u crkvi i okolnostima osobnog života. To znači da svećenici mole časoslov ukoliko su određeni za svetu dužebrižničku službu, jer su pozvani da budu postojani u molitvi i u posluživanju riječi. Redovnici i redovnice, snagom karizme svog posvećenog života i svi vjernici prema svojim mogućnostima. Crkveni dokumenti, a među njima i katekizam, potiču da se nedjeljom i u svečanije blagdane u crkvi zajednički slave glavni časovi, naročito večernja. Preporučuje se i laicima da mole božanski časoslov, bilo sa svećenicima, bilo međusobno okupljeni ili svatko sam. Na taj način svaki vjernik za sebe i svi vjernici zajedno posvećuju vrijeme u kojem žive i ono postaje vrijeme milosti i spasenja. Molitelji časoslova sjedinjuju se s Kristovim molitvama koje on neprestano upućuje Bogu za sve ljude i njihove potrebe. Osim za molitvu u crkvi, časoslov je pogodan i za molitvu u obitelji i ima 7 molitvenih časova koji prate tijek dana. Molitvom časoslova prva je crkva slijedila Krista te je obdržavala molitvene sate. Kroz povijest molitva časoslova doživjela je niz promjena, a nakon drugog Vatikanskog koncila prilagođen je za zajedničko moljenje. A kako kaže katekizam liturgije časova,
koja je kao neko produženje euharistijskog slavlja, ne isključuje, nego traži kao dopunu različite pobožnosti Božjeg naroda, posebno klanjanje i štovanje presvetog sakramenta. Služba časova je navještaj spasenja koji smo primili u Kristu, te zahvala za taj dar koji nam dolazi od Boga. Konstitucija o svetoj liturgiji Drugog Vatikanskog koncila ističe da je svrha molitve časoslova posvećenje dana, te potiče da časovi odgovaraju stvarnosti vremena, što znači da bi se morali moliti u ono doba kada je pojedina molitva propisana. Isti dokument nalaže i obdržavanje nekih odredaba prema kojima su jutarnja i večernja molitva prema časnoj predaji sveopće crkve stožer svagdanjeg časoslova i trebaju se smatrati glavnim časovima. Sastavni su dijeli molitve časova himni, psalmi i hvalospjevi, antifone, biblijska čitanja, molbenice, prošnje i molitve, te određeni izabrani tekstovi koji prate liturgijska vremena kroz godinu, došašće, božićno vrijeme, korizmu, vazmeno vrijeme, te vrijeme kroz godinu. Himan je neka vrsta uvoda. Dobro je moliti upravo priloženi himan, a ne ga mijenjati nekom pjesmom, jer on u sebi donosi sadržaj i na neki način unosi raspoloženje našeg srca na samom početku molitve. Psalmi su najopsežniji dio molitve časoslova. Kroz ovu molitvu se čak i preporuča upoznavati knjigu psalama, te na neki način i rasti kroz učenje o pojedinim psalmima. Psalmi su bitan dio časoslova. To su pjesme određene prije svega za pjevanje uz glazbala, te su svojim sadržajem više usmjerene srcu i osjećajima čovjeka nego njegovu razumu. U njima su izražena različita čovjekova raspoloženja, od boli i bijede do nade, pouzdanja i vjere u Boga i njegovo otkupiteljsko djelovanje. Psalmi se međusobno razlikuju po literarnoj vrsti. Tako postoje himni ili psalmi hvale, psalmi Jahvu kralju, hodočasnički psalmi, kraljevski, psalmi pojedinačne molitve, psalmi pouzdanja, nacionalne molitve, psalmi zahvale, mudrosti i povijesni psalmi. Najveći dio starozavjetne knjige psalama pripisuje se kralju Davidu. Čitanja u časoslovu su biblijska, teotačko-teološka i hagiografska. Biblijskim čitanjima ostvaruje se Kristova prisutnost te prisutnost crkve i crkvenog učiteljstva. U službi čitanja biblijska su čitanja duga, a u ostalim su časovima kratka. Kratko čitanje na neki način nam služi da se ponovno zaustavimo nad Božjom riječi. Dobro je ostati u kratkoj šutnji prije samog kratkog otpjeva kao svojevrsnog odjeka Božje riječi u nama. Otpjevi se nalaze u časoslovu nakon čitanja, te pomažu njihovu učinkovitijem djelovanju. Otpjevi poslije biblijskih čitanja pobuđuju duhovni odjek u duši, osvjetljuju čitanje, povezuju stari i novi zavjet, čitanja pretvaraju u molitvu te svojom poetikom uljepšavaju slavljenje. Himni su vrlo stari element časoslova. Oni su ilirsko-estetski i pjesnički te pučki element časoslova, a izražavaju hvalu Bogu i Kristu u skladu s pojedinim časovima, danima, liturgijskim vremenom i blagdanima. Molitve zagovora su molbenice i prošnje. Molbenice se nalaze u sklopu jutarnje, te se odnose na posvećenje dana. Prošnje se nalaze u večernjoj i uključuju velike Pavlove nakane. Na kraju molitve zagovora moli se gospodnja molitva ili očenaš. Završne molitve pojedinih časova su dvostruke, dok zborne molitve mise kao završne molitve pojedinih časova uspostavljaju vezu svagdanjeg ciklusa liturgije s njezinim godišnjim ciklusom u svetim vremenima i blagdanima. Molitve određene samo za časoslov naglašavaju značaj pojedinih časova molitve.
završeci molitava mogu biti dugi i kratki. U molitvi časova svoje mjesto ima i sveta šutnja, i to poslije psalama i njegova predpjeva ili poslije čitanja. Ona omogućuje odzvanjanje glasa Duha Svetoga u srcima, povezivanje osobne molitve s riječju Božjom i s javnim glasom crkve. U znak riječi postoje i drugi izvanjski znakovi časoslova. Znak svjetla, znak zajednice, molitveni stavovi tijela, te znak kađenja tamjanom. Liturgija je časova vezana uz razvoj dnevnog svjetla, kako vremenski, tako i simbolično. Zajednica molitelja označuje i ostvaruje Kristovu prisutnost, stajanje, sjedenje i klečanje, kao i molitveni stavovi tijela, također su vidljivi znakovi zajedničke molitve. Kađanje tamjanom vrši se uspjevanje evanđeoskog hvalospjeva u jutarnjoj i večernjoj i znake molitava svetih. Dragi slušatelji, u emisiji Iz evanđelja u život nacionalna povjerenica za formaciju Mirela Barbarić govori o molitvi časoslova. Obveza sudjelovanja u molitvi časoslova postojala je od samih početaka, no subjekti na koji se odnosila i njezin smisao mijenjali su se tijekom povijesti. U rano doba kršćanstva molitveni ne-euharistijski sastanci nisu bili redoviti, održavali su se prema mogućnostima, no sudjelovanje na njima smatrano je teškom obvezom, te se na njihovo propuštanje gledalo kao na prvi korak otpadništva. Sveti Benedikt, za koga je časoslov Opus Dei Božje djelo, smatra ga najvažnijom dužnošću redovnika, te određuje kazne za kašnjenje na molitvu i propis da tko ne može sudjelovati u zajedničkoj molitvi, mora moliti tamo gdje se nađe. Zbog decentralizacije klera mijenja se i obveza moljenja časoslova. Klerici moraju slaviti samo one časove koji se mole u crkvi uz koju su vezani. U zajedničko slavljenje sve se više prakticiralo i ozakonjivalo i privatno. Tome je uvelike pridonijelo i širanje franjevačkog reda, te razvoj sveučilišta na kojima su klerici studirali. U 13. stoljeću javilo se mišljenje da klerik i redovnik koji propušta časoslov čine težak grijeh. A evo što razni dokumenti franjevačkog svjetovnog reda govore o redovitoj molitvi jutrom i večerom kao obveza svjetovnih franjevaca. Pravilo franjevačkog svjetovnog reda 8. Kao što je Isus bio pravi očev klanjatelj, neka tako i oni nastoje da im molitva i razmatranje bude duša života i rada. Neka sudjeluju u sakramentalnom životu crkve, osobito u euharistiji, i neka se pridruže liturgijskoj molitvi u jednom od oblika koje je crkva predložila, proživljavajući na taj način iznova otajstvo Kristova života. Generalne konstitucije Franjevačkog svjetovnog reda 14.4. Braća i bratstva, neka se drže odredaba obrednika što se tiče različitih oblika pridruživanja u liturgijskoj molitvi crkve, dajući prednost liturgijskom slavlju časoslova. Obrednik Franjevačkog svjetovnog reda, dodatak 26. Prema pravilu člana 8, neka se svjetovnjački franjevci i franjevke uključe u jedan od oblika liturgijske molitve što ih je predložila crkva, da bi tako nadopunili otajstva Kristova života. Obrednik Franjevačkog svjetovnog reda, dodatak 27, mogu doći u obzir ove molitve,
jutarnja i večernja, zajednička ili privatna, na sastancima bratstva treba ovim slavljima dati prednost pred drugima. Zatim skraćeni i prilagođeni oblici, što ih ima mjesna crkva u liturgiji časova, mali časoslov Blažene Djevice Marije, časoslov muke Svetoga Oca Franje Asiškog, te časoslov koji se sastoji od 12 očenaša. Njima se mogu dodati kratki biblijski tekstovi koji su prilagođeni liturgiji časova. Tako se može postupati napose zato što u mnogim krajevima još uvijek prevladava i koristan je način moljenja u stvarnim životnim prilikama. Poštovani slušatelji, hvala vam što ste i ovaj put bili uz emisiju Iz Evanđelja u život, a s vama su danas bile urednica emisije Josipa Vukoja te gošća Mirela Barbarić. Do iduće subote neka vas prate mir i dobro.